Gripa je ove sezone stigla već u prosincu, što je u pravilu ranije nego prošle godine. U posljednjih tjedan dana broj oboljelih se udvostručio, a trenutačno su na području Osječko-baranjske županije registrirana 432 slučaja. Mnogi nisu testirani i neki se liječe i kod kuće. Neki znaju prepoznati što je to gripa, neki ne. Ove tri godine COVID-a doista malo nam je sjećanje onako zatomilo i zatamnilo, ali prisjetit ćemo se, gripa je uvijek bila sa nama. Cijepili smo protiv gripe svake godine, pa tako i uoči ove sezone. Konkretno u našu županiju je došlo preko 27.000 doza. Gotovo 95% otpremili smo prema iskazanim potrebama zdravstvenih ustanova i obiteljskih liječnika na teren. Ljudi su procijepili gro populacije, uglavnom kroničare i one koji su najvulnerabilniji, najosjetljiviji, to je starije naše stanovništvo. A broj oboljelih od gripe nije iznenađenje, jer je posljednjih mjesec dana bilo puno okupljanja velikog broja ljudi, što zbog slavlja bronce naše reprezentacije, što zbog proslave Božića i Nove godine. No uz gripu stigle su i razne viroze, a razliku bi trebali znati jer se i ne liječe isto. Prehlade su nešto što mi tijekom godine imamo kao ljudi, a naročito ovo hladnije vrijeme. Dakle, prehlada traje nekoliko dana, obično curi nos, malo se osjećamo lošije, temperature obično nisu visoke, tu i tamo može nas grlo boljeti, malo kašljucamo i to je to, tako funkcioniramo. Gripa je nešto što se desi poput eksplozije, poput petarde, jednostavno dobijete naglo osjećaj tresavice, visoke temperature koje ponekad i teško skinuti, teškim bolovima u cijelome tijelu, ljudi imaju jedan grozan osjećaj, niti im se jede, niti im se pije, jedan bezvoljan osjećaj, prava gripa, pacijenti znaju reći ono nije mi do ničega, osjećam se kao na samrti, dakle teški bolovi u mišićima, suhi jedan podražajni kašalj, obično nos u pravilu ne curi. I svakako treba napomenuti da se kada je gripa u pitanju ne treba junačiti, što mnogi od nas čine, već odležati kako ne bi došlo do komplikacija, i to posebice kada je starija populacija u pitanju. No kako napominje dr. Kraljik, i kada su djeca u pitanju treba biti oprezan, jer kod njih je važno mirovanje, ali i obvezno skidanje visoke temperature. Kao ni za koronu, ni za gripu nema lijeka. Ipak, bolest se može bar pokušati prevenirati. Trebamo izbjegavati masovna okupljanja. Ako već odlazimo negdje u zatvoreni prostor, u kupovinu ili nešto slično, uvijek je tu maska sada koja nas je pomalo dovela do onih situacija kada smo prije desetljeća ili dva čak gledali pomalo podsmijehom, reagirali kad vidite, ne znam, na CNN-u ili na nekoj kabelskoj televiziji gdje vam u Japanu, Koreji, koji su milioni ljudi, voze se po podzemnom željeznicom u doba respiratornih infekcija, svi su imali masku. I naravno, kako poručuje dr. Kralji, kao i kod korone, u slučaju gripe najbolja prevencija je cijepljenje, posebice rizičnih skupina, odnosno starijih osoba i kroničnih bolesnika.